Poštovani gledatelji, Slaven Bilić je u dosadašnjem dijelu treće sezone neuspjeha prvaka ugostio najbolje među najboljima u svojim sportovima. Gosti su bili najbolji košarkaški trener Željko Obradović, zatim Goran Ivanišević, prvi tenisač koji je s ovih prostora osvojio najvažniji trofej u svijetu tenisa Wimbledon, najbolji rukometaš svih vremena Nikola Karabatić i najbolji tenisač svih vremena Novak Đoković. U ovoj emisiji za vas smo izdvojili neke od najboljih dijelova tih razgovora. U narednih sat vremena uživat ćete u mislima ovih prvaka. Nikad poraz, samo lekcije. Pogrešan put, stoti put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka.